Pozdrav svima! Današnja je tema mitovi o implantatima i sve što trebate znati o ugradnji implantata. Skupili smo čak 13 mitova sa kojima nam pacijenti najčešće dolaze u ordinaciju i koja najčešće iskaču na društvenim mrežama. Pa krenimo odmah na mitove. Ne, kod ugradnje nema bolova, a nakon ugradnje implantata također pacijenti ne osjećaju nikakve bolove. Kod same ugradnje implantata, odnosno kod operacije, pacijenta se u potpunosti anestezira, tako da ne trpi nikakve bolove. Sam zahvat je vrlo brz, ništa nije neugodno, a nakon operacije pacijent dobije tablete protiv bolova koje uzima dan, dva nakon operacije, tako da niti tada nema nikakvih nelagodnosti, niti pacijent trpi nikakve bolove. Upala oko implantata je vrlo rijetka pojava, međutim, redovitim kontrolama kod stomatologa i dobrom oralnom higijenom može se u potpunosti spriječiti. To nije točno, terapija implantatima nije bolna, a ujedno je jedan od najbržih zahvata u modernoj stomatologiji. Pacijent kada se odluči na terapiju implantatima, zapravo kod nas dolaze samo dva puta. Prvi onaj put kada pacijent dođe na sami zahvat, to je u zahvat ugradnje implantata koji traje 15 minuta do pola sata. Naprimjer, za ugradnju jednog implantata je dovoljno čak i 10 minuta. Nakon ugradnje implantata pacijenta kod nas nema sljedećih 3-4 mjeseca, pa nekada i više. Dakle, pacijent dobije privremene zube, ne dolazi kod nas, a implantati u tom periodu okoštavaju u kosti. Nakon toga perioda pacijent se vraća i u samo nekoliko dolazaka odlazi sa gotovim novim zubima. Isto tako, implantati ne bole. Implantati kada se jednom ugrade, ponašaju se kao i prirodni zub. Dakle, pacijent nije svjestan da ima implantate, nema nikakvih bolova, nikakvih problema, nikakvih smetnji, jednostavno s njima potpuno prirodno funkcionira. Jedno od najčešćih pitanja naših pacijenata je da li će moje tijelo odbaciti implantat i koja je šansa da moje tijelo odbaci implantat. Pošto su implantati od čistog titana, oni kao takvi mogu ustima bez ikakvih problema biti i cijeli život. To je isto mit koji nije točan. Gornje dobne granice za ugradnju implantata nema. Nedavno smo imali pacijenticu koja ima preko 80 godina i ugradila je 4 implantata i tako dobila fiksne nove zube. U principu, ukoliko je pacijent zdrav te nema nekakve kronične bolesti koje su kontraindikacija za ugradnju implantata, a njegova kost je dobre kvalitete i dobrog volumena, nema nikakvog razloga da se implantati ne ugrade. Dakle, gornje dobne granice za ugradnju implantata nema. To je točno. Nisu svi ljudi kandidati za ugradnju implantata. Naprimjer, vrlo mladi pacijenti, kod kojih nije završen rast i razvoj, još nisu kandidati za ugradnju implantata, međutim, sa vremenom će i oni moći ugraditi implantate. Također, pacijenti kod kojih se dijagnosticira vrlo loša kvaliteta kosti i mala količina kosti, također nisu kandidati za ugradnju implantata. I onda tražimo nekakva druga rješenja. Pacijent ne mora biti potpuno zdrav da bi dobio implantate. Zapravo, vrlo su rijetka stanja i bolesti kod kojih je ugradnja implantata kontraindicirana. Naravno, treba voditi računa o zdravlju pacijenta. Tako da, kod pacijenata koji imaju neke sistemske bolesti, moramo sami proces ugradnje implantata malo prilagoditi. Jedna od čestih izjava naših pacijenata je da su bili na razgovoru i da im je netko rekao da ne mogu dobiti implantate jer imaju paradontozu. Paradontoza je bolest zuba, odnosno usne šupljine, koja napada isključivo prirodne zube, odnosno paradontni ligament oko korijena zuba. U trenutku kada se zubi odluče izvaditi ili smatramo da im više nema spasa, automatski parodontoza kao stanje usne šupljine prestaje. Nakon cijeljenja rana, nakon vađenja zuba, nakon što kost potpuno zdravi, više nema nikakve razlike između kvalitete kosti između pacijenta koji je imao parodontozu i pacijenta koji nema parodontozu.
loša kvaliteta kosti ili manjak kosti je kontraindikacija za ugradnju implantata. Međutim, to je rijetko stanje, odnosno u većini slučajeva imamo dovoljno kosti za ugradnju implantata ili barem toliko kosti da bi se ona mogla nadograditi kako bi se kasnije ugradio implantat. Implantati jesu skuplji način nadomještanja zuba od proteze, međutim prednosti terapije implantatima, odnosno zuba koji se drže na implantate, su nebrojne. Naprimjer, totalna proteza svima pada. Totalna proteza može pasti dok se smijete ili dok jedete, dok zubi na implantatima su fiksni i u potpunosti čvrsti u svim situacijama. Implantati su trajno rješenje i zubi na implantatima se ponašaju kao prirodni zubi. To nije točno. Prije se smatralo da je što veći broj implantata u ustima bolje rješenje, međutim danas se zna da je od 4 do 6 implantata za fiksne zube u ustima optimalan broj implantata. Kod nas u klinici je jedan od najčešćih terapijskih postupaka ugradnja 4 implantata u jednoj čeljusti sa kojima nadomještamo sve zube koje nedostaju. To je točno. Terapija implantatima se smatra kao dugotrajno rješenje sa kojim pacijenti gotovo nemaju nikakvih problema ukoliko dolaze na redovite kontrole i brinu o svojoj oralnoj higijeni. To nije točno. Vrlo su česte rečenice koje naši pacijenti kažu, na primjer, izvadite mi ove preostale zube, ugradite mi implantate jer više ne želim ići stomatologu i želim se riješiti svog zubara. To nažalost nije točno jer iako se implantati smatraju kao jako sigurno rješenje i dugotrajno rješenje, o njima se mora voditi itekako velika briga. Kao i prirodni zubi, tako su i implantati, odnosno kostovi oko implantata, podložni nekakvim manjim problemima ili upalama. Međutim, one se vrlo jednostavno mogu spriječiti ukoliko pacijenti redovito dolaze na kontrole i brinu o svojoj oralnoj higijeni. Ok, to bi bilo sve za danas. Ako već niste, pretplatite se na naš YouTube kanal gdje možete pogledati moje prijašnje vlogove. Hvala što ste bili s nama do kraja i vidimo se u sljedećem videu.